Pokušavam prosvjed otvorenim. Ovoga, zamolio bih naše bubnjare da nas malo ovoga podebljaju na samom početku, nek udaremo par ritmova prije nego što počne sam prosvjed. Za njih. Hvala vam što ste nam se pridružili. Ok, mi smo spontano okupljena grupa samostalnih umjetnika koja je organizirala ovaj prosvjed zbog našeg nezadovoljstva sa trenutačnim stanjem samostalnih umjetnika u Republici Hrvatskoj. 1.4., ako ne znam koliko ste upoznati, stupa na snagu promjena zakona kojim samostalni umjetnici dobivaju koeficijent od 1.2 za izračun mirovina. To je koeficijent koji nitko nas zapravo nije pitao želimo li ga, nitko od nas nije vodio nikakvu komunikaciju, želimo li takav koeficijent i da pače u stvari sama zajednica samostalnih umjetnika Hrvatske tražila je koeficijent od 1.8. Zašto tražimo u stvari taj povećani koeficijent? Između ostalog zato što bi to jednostavno dovelo bi nas u situaciju gdje bismo uskladili koeficijente samostalnih umjetnika iz same zajednice sa koeficijentima umjetnika koji su zaposleni u državnim, odnosno umjetničkim institucijama. Tako da taj koeficijent 1.2 zapravo je na neki način retrogradni koeficijent i vraća nas na stanje iz 2008. I to je jednostavno po meni, zapravo i po nama, nedopustiva situacija. Jer, mislim, morate znati da mirovine samostalnih umjetnika se kreću od iznosa od 1500 kuna do 2500. To je znači stanje trenutačno sa koeficijentom od 0.8 koji i dalje zapravo na snazi. Jel? Znači mi dalje u stvari smo pod tim zakonom od 0.8 i da vas podsjetim, to je u stvari bio zakon koji je uveden iz 2009. Prije nego što mi sami kao umjetnici počnemo vrednovati i cijeniti ono što radimo i značaj koji imamo i vršimo u društvu, teško je očekivati da će neki drugi u društvu, a pogotovo ovi koji su nama i s lijeva i s desna i sa sjevera i juga, shvatiti dok sami ne počnemo cijeniti kakav doprinos mi dajemo društvu, mi koji stvaramo nešto iz ničeg. Mislim da je 0.8 koeficijent neprihvatljiv i nehuman, mislim da je koeficijent od 1.2 jednako tako neprihvatljiv, uključujući jedan od 1.8 jer vrijedimo daleko, daleko više od toga, pogotovo ako se obraćamo, a obraćamo se onima koji su na krajnje neetičan način svoje onako previsoke plaće i mirovine podigli na još veće razmjere. Driving me insane, just stay strong. Don't let it go. Hey, hey, hey.